Pravoslavni vjernici koji poštuju julijanski kalendar danas obilježavaju Badnji dan, dan koji najavljuje najradosniji kršćanski blagdan Božić. Posljednji je ovo dan božićnog posta koji za jednim stolom okuplja obitelji da zajednički dočekuju obilježavanje Kristovog rođenja. Tako se stoljećima štuju i posebne tradicije o kojima je više ispričao dubrovački paroh Miroslav Bošković. Na Badnji dan imamo dvije službe, u jutarnjim satima imamo svetu liturgiju, a onda u poslepodnevnim satima imamo večernju službu sa petohljebnicom, gdje osvećujemo pet hljebova po onoj evanđelskoj, kako je Gospod blagoslovio hljebove i nahranio mnoge tim svojim umnoživši hljebovima, tim svojim blagoslovom. I imamo taj moment kada se unosi badnjak u crkvu, drvo, nekad su ljudi se na to, kako bi rekao, grijali, onda je i to imalo neku simboliku u smislu te Kristove toplote. Jer kad je srce zagrijano, dodaje, lako je raditi plemenita djela u svakodnevnom životu. Da postanemo nalik Bogu, a to znači da u svoje srce uselimo ljubav, i zato je važan ovaj praznik i zato crkva njeguje sjećanje na ovaj praznik, ali svakako i na druge velike praznike u toku godine. Nalazeći se u danima blagdana kada se kršćani prisjećaju ovog tajanstvenog jedinstvenog događaja u povijesti čovječanstva, rođenja Isusa Krista, kao crkva naglašavaju kako je najvažnije slavljenje u zajednici s drugim ljudima. Moment kada je Bog iz svoje prevelike ljubavi prema čovjeku blagoizvolio i sišao i postao jedan od nas i postao Bogu čovjek, jedinstveni događaj u istoriji, to je suština ovoga i to je ono zašto se u stvari okupljamo u crkvi, i najljepši način u stvari je da to proslavimo u ljubavi zajednici jednih sa drugima, slaveći Boga, kako ona biblijska kaže, slava Bogu na visinama, među ljudima mir i dobra volja na zemlji da vlada. No, u srži ovog blagdana, sve tradicije u konačnici vode ka istinskom značenju Božića, danu ispunjenom pjesmom, dobrom voljom i obiteljskim okupljanjima. Na sami Božić, to je liturgija u 9 sati i tada je onako najsvečanija moguća služba, najljepše je pjevanje, pjesme su sve upućene koje govore uvijek isključivo o ljubavi prema Bogu, ali bez ljubavi prema drugome čovjeku nema ni te vertikale ljubavi prema Bogu. I sve su pjesme onako u nekom radosnom tonu i odražavaju u stvari tu radost toga dana. Dubrovački paroh osvrnuo se i na činjenicu da se, dolaskom novijeg vremena, promjenom generacije i društvenih normi, božićni blagdani, pa tako i katolički, iz godine u godinu sve više okreću konzumerizmu, ističući materijalnu stranu koja nikada nije bila smisao ovog blagdana. Pa i to je istina i to je dio našeg, kako bi rekao, života ovoga vremena, i mislim da je to jedno iskušenje u kome, kako bi rekao, svako vrijeme nosi svoje iskušenje, i ne vjerujem da mi nešto imamo teža vremena od nekih ranijih vremena, recimo ljudi koji su živjeli prije nas. Ti pokloni, ti darovi zaista imaju neki i svoj smisao i ljepotu. E sad, što mi u svijetu nekom vrlo onako potrošačkom želimo da umjesto jednog vrijednog poklona poklonimo nekome pet nekih drugih poklona i trudimo se, kako bi rekao, da onako to bude što veće, što blještavije i to. Mislim da je do nas kako ćemo mi da prihvatamo ovaj svijet. I do nas je da takve stvari mijenjamo. Ne da stojimo po strani i gledamo kako se sve odvija pred našim očima. Nego prosto da i mi doprinosimo, ne tako da se borimo da to vrijeme u kome mi realno živimo označimo kao naše neprijateljsko vrijeme. Nego da ga nekako produhovimo, da mu damo neki drugi smisao i da zajedno mijenjamo i naše, kako bi rekao, navike koje su nam, ajmo reći, nametnute, ili da ih oplemenimo. Zajedno, zaključuje paroh Bošković, možemo napraviti velike stvari, jer ako se odreknemo svijeta i borbe da ga mijenjamo na bolje, onda smo se predali, a to nikada ne smije biti opcija.